Mi u Hrvatskoj imamo neka brodogradilišta koja vjerojatno kroz neko vrijeme neće više postojati. Postojaće veliki interes investitora jer su ta područja uvijek uz obalnu crtu i tu se najviše možda ističe pulski Uljanik koji je sa pogledom zapravo na antičku arenu ili Brodotrogir koji je s pogledom na stari Tragurion. Kako pristupiti tim područjima da se spriječi ono što je loše i da se zapravo dobije nova vrijednost u tim gradovima? Tu strašno puno možemo naučiti upravo iz sjeverne Europe. Recimo Malmo je bio grad apsolutno usporediv s ovim primjerima koje si naveo. Malmo je bio grad koji je definiralo brodogradilište. On je bio jedan od najmoćnijih u Europi, apsolutno regionalno dominantan. Jednom kada je to brodogradilište propalo krajem prošlog stoljeća, grad je izgubio svoj identitet. Ja mislim da u nekim hrvatskim gradovima to je više izraženo, u nekima manje. Međutim, svi oni imaju isti problem velikog područja koje odjednom gubi svoju funkciju, ponekada potpuno, ponekad je ta funkcija samo značajno reducirana. Međutim, što sada sa tim područjem? Kako mu pristupiti? S jedne strane, od građana vlada skepsa. Oni su naviknuti. Mnogi od njih su radili u tim halama. Mnogi od njih su živjeli oko tih hala. Kod mnogih to izaziva jedan osjećaj identiteta. I naravno da je strah onda da će tu doći neke nove pare i sve to porušiti. Sasvim opravdani strah, da se razumijemo. S druge strane, naravno, postoji stvarno ljudi koji iskreno žele vidjeti obalu na taj način. Žele, nove hotele u prvom redu do mora. Žele potpuno novi obraz grada prema obali. Jer, po svojoj prirodi brodogradilišta su uvijek bila lice tih nekih od naših industrijskih gradova. I, gore na sjeveru to je riješeno kroz jednu sinergiju staroga i novoga. Predivan je primjer brodoservisnih hala u Kopenhagenu, koje jednostavno pretvorene su u stanovanje na jedan tako elegantan, jedan tako prirodan način da apsolutno one zadržavaju svoju ulogu u silueti obale, a istovremeno dobivaju jednu novu funkciju kao iznimno atraktivna mjesta stanovanja, gdje se onda naravno estetika tih hala prenosi na interijer. I ako možemo uzeti te pozitivne primjere kao vodilju, mislim da doista našoj obali možemo doista pristupiti jednoj transformaciji tih područja uz zadržavanje njihovih vrijednosti i uz čuvanje tog identiteta. Koristiti ono postojeće, koristiti nasljeđe kao prednost, a ne kao otegotnu okolnost. Zatomiti ego i doista djelovati, projektirati, donositi zakone kroz jednu prizmu dobrobiti građana i dobrobiti prostora.